Županijski sustav poticajnih mjera za 2014. godinu u svrhu poticanja razvoja malog gospodarstva i turizma sadrži ukupno 11 poticajnih mjera i u tu svrhu smo u proračunu Sisačko-moslavačke županije za ovu godinu planirali 12 milijuna i 250 tisuća kuna. Od ovih 11 poticajnih mjera svakako je najznačajnija nova kreditna linija za koju će danas evo projektni partneri potpisati ugovore o partnerstvu. Po čemu je ona posebna? Prije svega posebna je po tome što po prvi puta Sisačko-moslavačka županija će za subvenciju kamata po ovoj županijskoj kreditnoj liniji izdvojiti ukupno 3% subvencije za proizvodne projekte, 2% za projekte koji se odnose na ostale djelatnosti koje su prihvatljive po ovom projektu. Podsjetit ću da smo prethodne dvije godine imali subvenciju kamata od strane županije sa 1%. Pored ovih županijskih 3, odnosno 2%, gradovi i općine koji su partneri u projektu subvencioniraju dodatnih 1 do 2%, što znači da u određenim slučajevima ćemo imati ukupnu subvenciju kamata od 5%, što je stvarno do sada nezabilježeni slučaj Republici Hrvatskoj. U području grada Popovače, koji smo od početka u ovoj kreditnoj liniji i ovoj aktivnosti županije, kredite su iskoristili 32 poduzetnika, što je omogućilo, neki od tih poduzetnika su digli značajna sredstva, radi se i o milijun evra koji su uspjeli pokrenuti svoje gospodarstvo i na neki način održati gospodarstvo, što je u ovom času ekonomske krize najbitnije. Najbitnije je da nam gospodarstvo i naši gospodarstvenici prežive, a bez nekakvih dodatnih stimulacija, a mislim da je ova kreditna linija jedna od tih, ne možemo očekivati pokretanje gospodarstva. Ja se želim zahvaliti inače za sve ove godine, za jednu podršku u projektu oko koje smo se danas našli, koji se zove poduzetnički krediti Sisačko-moslavačke županije. To je projekt koji mi razvijamo, ja bih rekla, sustavno 8 godina. Istina je da ove godine je on poseban i zato zahvaljujem na jednom osjećaju za gospodarsko stanje u županiji, svim gradovima i općinama koji su partneri u ovom projektu, a vidimo da je velik broj općina i gradova i isto tako do sada najveći broj banaka, što samo potvrđuje da smo svi zajedno ocijenili kakvo je stanje, koje su mogućnosti naših potpora upravo u ovom segmentu kad govorimo o kreditnim linijama. Mi smo i do sada imali jednu od najpovoljnijih kreditnih linija u Republici Hrvatskoj, no međutim, sufinanciranje kamatne stope za proizvodnju i za uslugu od 3 do 5% zajedno, govorimo o konačnom iznosu od 1 do 2% kamata za poduzetnike, bilo da se radi o proizvodnji, bilo da se radi o usluzi koja prati proizvodnju. Naš fond je 100 milijuna kuna. Ako bude potrebe i interesa, a najava i zainteresiranih kada su čuli za ovu kreditnu liniju ima izuzetno puno, mi ćemo se dogovoriti i sigurno da ćemo povećati taj kreditni fond. Po našim projekcijama mi bismo to mogli još negdje za 50 milijuna kuna, zato što smatramo da sva ulaganja u infrastrukturu na području cijele županije, koja je preduvjet za razvoj gospodarstva, je u punom zamahu, da poslovne zone u općinama i gradovima imaju dobar dio infrastrukture, naročito one koje nisu bile ratom zahvaćene, potpuno riješene, da ste vi gradonačelnici i načelnici upravo ovdje ili predstavnici svojih gradova, koji su u pravilu uvijek donosili odluku da investitore oslobode od trenutnog nameta, a to je komunalni doprinos, da ga rasterete kroz komunalnu naknadu, to se vidi u punjenju zona koje su već, ja bih rekla, jednim dijelom žive, radi se, proizvodi se, došli su investitori i one koje se za to pripremaju.